se pridružuje Bojan Petković. Borba u kategoriji do 90 kilograma. U crvenome kutu iz kluba MMA Spirit Hall of Champions sa četvrtim profesionalnom mečom dolazi Aleksandar Dimitrijević. U plavome kutu iz kluba Akademija Vitez Deli ovo mu je prvi profi meč. Dolazi Bojan Petković. Sudac ovoga meča je Josip Ivaničić. prekidom u prvoj rundi, zahvatom koji se naziva Amerikana, pobjedu je ostvario Aleksandar Dimitrijević.